Naš Gašper Lubej prati sjednicu Slovenskog parlamenta. Gašpere, kako je novi premijer Robert Golob predstavio svoju ekipu i kako oporba ocjenjuje program njegove vlade? Čuli smo dakle već u ovoj izjavi Roberta Goloba, on je jako samouvjeren, radi se o bivšem menedžeru državnog energetskog poduzeća, on je u proteklih nekoliko tjedana pokušavao na svaki način javnosti dokazati da će ova vlada biti učinkovita, da će se sve vrlo brzo događati. Naime, Slovenija je imala u proteklih nekoliko mandata, možda recimo od 2011. mnogo različitih vlada, nekoliko prijevremenih izbora, dosta blokada, prije svega unutar vlada lijevog centra, tu je bilo mnogo svađa. Sa druge strane, kad je došao Janez Janša na vladu, to je bila kompaktna vlada desnog centra, na neki način učinkovita. Sa druge strane, ljevica je naravno tvrda, je nakon pobjede na izborima podsjetila više puta na autoritarnu vladavinu Janeza Janše. Dakle, Robert Golob sa jedne strane kaže normalizacija, sa druge strane kaže učinkovitost. On je naime sastavio vladu u 38 dana rekordnom roku i čuli smo, dakle, on kaže imamo iskustvo sa jedne strane, stručnjake na drugoj strani. Dakle, što se tiče iskusnih političara, tu imamo premijera Marjana Šarca, bivšeg premijera koji će voditi ministar obrane. Kasnije će u vladu ući i bivša premijerka Alenka Bratušek, ministrica za infrastrukturu. Tu je i Tanja Fajon koja ima međunarodna iskustva u Europskom parlamentu, dosta se bavila pitanjima Zapadnog Balkana, uključivanja Zapadnog Balkana u Europsku uniju. Sa druge strane, liječnik Daniel Bešić Loredan, on će biti u tom stručnom dijelu vlade, dakle veliki borac protiv korupcije u zdravstvu, veliki kritičar sistema zdravstva. Robert Golob kaže mi ćemo vrlo brzo krenuti sa prvim mjerama, 500 milijuna eura u sljedećih 18 mjeseci ulaže se u zdravstvo, također će se boriti sa mjerama protiv rasta cijena. Što se tiče opozicije, čuli smo bivšeg ministra vanjskih poslova Logara, on je rekao jeste, ovo je vrlo brzo sastavljena vlada, međutim, da li je to najvažnije, da li je važno samo dajati golove, kao što je rekao, ili je važnije imati kvalitetnu vladu, razmisliti dobro koji će biti program vlade u toj situaciji, u svijetu nestabilnoj, i u svijetu, i u Europskoj uniji, i u Sloveniji. On kaže to uopšte nije najvažnija stvar, dakle brzina. Sa druge strane, neće biti kontrola. Vlada neće imati kontrolu, kažu SDS, bivšeg premijera Janeza Janše, kažu mediji jedu iz ruku novog premijera, dakle neće biti kritičnih medija sa jedne strane, sa druge strane civilno društvo, nevladine organizacije u SDS kažu oni su dakle na neki način pomogli da ova vlada dođe na vlast, neće biti kontrole ni sa ove strane. Oni su također financirani iz vlad, dakle iz proračuna, mnoge nevladine organizacije, dakle i tu neće biti nekog fronta, ostajemo samo mi, dakle u parlamentu, opozicija kaže, rekao je Logar, također je rekao da uopšte nije tačno da je Slovenija nije bila normalna država, ne možemo govoriti o normalizaciji, kažu u opoziciji. Naime, Slovenija je uspješno vodila Europsku uniju, također gospodarski pokazatelji su odlični, kažu u opoziciji gospodarski rast podsjećaju na nisku nezaposlenost. Dakle, SDS Janeza Janše će zajedno sa kršćanskim demokratima biti jaka opozicija. Kršćanski demokrati su također kritizirali ovu vladu, prije svega zbog sudjelovanja ljevice u vladi. Kršćanski demokrati kažu to je krajnje lijeva stranka, pričaju samo o tome kako će da podignu poreze. Sa treće strane, treba ipak podsjetiti, u događanje u proteklih nekoliko tjedana pokazalo je trzavice između te dvije stranke, Nove Slovenije i SDS. Naime, SDS je čak
predložila referendum o novom zakonu o vladi, što je blokiralo sastavljene vlade. NSI, dakle, kršćanski demokrati nisu bili za to. Oni kažu da će biti konstruktivna opozicija, čak najavljuju neku mogućnost sudjelovanja sa vladom Roberta Goloba. Dakle, uvečer očekujemo glatko potvrđivanje vlade. Ova nova vladina većina ima oko 55 od 90 glasova u parlamentu. Hvala ti lijepo za sada. Gašper Lube javio se iz Ljubljane.